Na svečanoj skupštini Hrvatskog društva profesionalnih baletnih umjetnika u oči sutrašnjeg dana Hrvatskog baleta proslavljen je 90. rođendan naše velike baletne umjetnice Sonje Kastel. Dugogodišnja prima balerina, prva ravnateljica baleta Zagrebačkog HNK, koreografkinja i pedagoginja, Sonja Kastel, dobitnica ovogodišnje nagrade društva za izniman doprinos baletnoj umjetnosti, koja će svečano biti uručena u sklopu nagrade Hrvatskog glumišta 24. studenog. Lijepo, lijepo da su se sjetili i lijepo, mislim, šta da vam kažem, sve je lijepo. Čitav život moj je posvećen bio baletu i to je to. I bila sam sretna u tom zanimanju. Po čemu je najviše pamtimo, to je njezin pedagoški rad, njezin rad sa mladim, novim generacijama, njezin koreografski rad, ali kažem i kao prvu ravnateljicu baleta koji se 1965. osamostalio i time omogućio dalji razvoj, eto, i današnje dosege koje imamo u HNK u Zagrebu u baletu.